Rješeni zadaci iz državne mature, ljeto 2013. osnovna razina. Kaže zadatak broj 3. Koja od navedenih točaka koordinatnog sustava leži na osi abscisa? To je x os. I tu imamo zadane točke. Lagan zadatak, ajmo se malo poigrati sa GeoGebrom. Idemo, minus 1, 1, to je točka koja se nalazi ovdje. Idemo dalje, 0, minus 3, x je 0, y je minus 3, taj je ovdje. Idemo dalje, to nam je točka B, c nam je 1, minus 1, 1, minus 1 je ovdje. Idemo D, točka D je 3, 0. I kao što vidimo, jedino je točka D na x osi, znači rješenje bi bilo, rješenje je pod D, stavljamo tu x i to bi bilo to. Super lagan zadatak, gradivo 7. razreda osnovne škole. I to je to, ali ima ljudi koji ni to ne znaju. Još puno zadataka na ovu temu potražite na našoj web stranici i u našim zbirkama potpuno riješenih zadataka.